Konvencija o pravima osoba sa invaliditetom 2010 stupa na snagu na nivou Europske unije pokriva između ostalih grupacija ljudska prava osoba potpuno i dijelimično oštećenog vida. Ova konvencija ima za cilj potpuno uključivanje u društvo za sve osobe, no nakon više od deset godina, osobe potpuno i dijelimično oštećenog vida u Europi se i dalje suočavaju sa brojnim izazovima u svakodnevnom životu. Oni će vam reći koji su to izazovi i predložiti koja inkluzivna rješenja su potrebna za njihov bolji život. Pogledajte i naučite šta možete učiniti da ovaj svijet bude više inkluzivan. Član 9. Pravo na pristupačan svijet Osobe potpuno i dijelimično oštećenog vida trebaju imati pun, siguran i nesmetan pristup javnom prevozu i izgrađenom okruženju kako bi vodili inkluzivan život u zajednici, da bi se to postiglo, objekti i usluge moraju biti dizajnirani, isporučeni i kreirani kako bi omogućili osobama potpuno i dijelimično oštećenog vida pristup, tumačenje i razumijevanje informacija o tome gdje se nalaze i putuju li u pravom smjeru, znaju da su sigurni kao i drugi ljudi koji se nalaze u tom okruženju. Mladić stoji ispred poslovne zgrade. Pozdrav, ja sam Andrzejus Ravanas iz Litvanije. Imam 27 godina. Rođen sam za očnom bolešću koja se zove retinopatija prematuriteta, što znači da mi je vid slabo od Kada sam imao 17 godina, potpuno sam izgubio vid. Dok hoda, koristeći svoj štab, sudara se sa stubom na trotoaru. Pokušao sam sve u životu raditi samostalno, ali na nekim mjestima moja nezavisnost je ograničena zbog neprostupačnog okruženja. Dolazi do lifta Drugi stvarni problem su liftovi. Na primjer, senzorni liftovi sa ekranimo osjetljivim na dodir. Jer u ovom slučaju nijesam u mogućnosti da pronađem dugme i zaberem željeni sprat. Također, čak i ako uspijem pronaći neko dugme i zabrati SPRAT sa mojom asistivnom tehnologijom, ne bih znao na kojem je spratu li lift stao, jer lift najčešće ne najavljuje pristigli SPRAT. Zuri u svoj telefon. Aš nov kad je i virus, i Mislim da ako inovativna rješenja koja svakodnevno poboljšavaju život svima budu urađena sa neophodnom pristupačnošću od početka, to bi me osnažilo da imam veću samostalnost. Osjećao bih se više uključen u društveni život. Član 19. Samostalan život. Asistivne tehnologije su nezamjenjive u svakodnevnom životu mnogih osoba oštećenog vida. Međutim, u Europskoj uniji se još uvijek suočavaju sa brojnim preprekama u pristupu i punom korištenju ove bitne tehnologije. Na primjer, osoba potpuno oštećenog vida u Francuskoj mora platiti 400 eura za isti softver za čitanje ekrana koji osoba potpuno oštećenog vida u Španiji može dobiti besplatno preko organizacije osoba oštećenog vida Španije. Osobe potpuno i dijelimično oštećenog vida trebale bi imati koristi od jedinstvenog tržišta Europske unije za asistivne tehnologije kako bi mogli odabrati najprikladniju tehnologiju za njih koja mora biti kvalitetna, dostupna i pristupačna svim osobama oštećenog vida. U Centru za obuku mobilnosti mlada žena lupka štapamo teksturirani pod. Moje ime je Nataša Trohiljo. Imam 28 godina, rođena sam u Caracasu, Venezuela, ali trenutno živim u Madridu, Španija. Rođena sam sa glaukomom. Mogu da vidim samo 10 procenata. Vrhove prsti ustavlja u otvore trake za lociranje dugmeta na indukcijskoj ploči. Jedna stvar koja bi bila jako korisna je da bi sve keramičke peći mogle imati ovu vrstu dugmeta, lokatora koji možete staviti ovdje i dodirnuti kontrole. Na autobuskoj stanici ona gleda u njen telefon. Kad mnogo autobuskih linija prolazi u isto vrijeme, ja obično uzmem telefon, slikam, a onda uvećam i pokušam vidjeti broj autobusa. U mesari. Kad idem u kupovinu, jedna od najkomplikovanijih stvari, rekla bih, da je pronaći uređaj sa brojevima. Ponekad kao u mesarama nemate nikakvu naznaku gdje bi broj trebao biti i kada ga pronađete, još jedna komplikacija je pokušati vidjeti broj na papiru, a također nemate zvučne najave na ekranu da znate kada ste na redu. Na ulici. Ona pomno gleda u njen telefon. Veoma važno za inkluziju osoba potpuno ili djelomično oštećenog vida je da imaju nezavisnost i da žive samostalno ona otvara njen štab. Kako je navedeno u članu 19 UN konvencije o pravima osoba s invaliditetom. Član 20. Pravo na ličnu pokretljivost. Putovanja su bitan dio svakodnevnog života, omogućujući vam da dođete na posao, da posjetite prijatelje i porodicu ili odete u kupovinu. Međutim, samostalno putovanje nije uvijek lako kada ste osoba potpuno ili djelimično oštećenog vida. Obuka psa vodiča traje do 8 mjeseci i košta oko 17.500 eura. Mlada žena svijetle kose u majici sa kapuljačom. Zdravo svima. Moje ime je Marija Laura. Dolazim iz Italije. Imam 34 godina i osoba sam potpuno oštećenog vida od ona i njen pas vodič noću prelaze gradski trg. Živim sa psom vodičem Snupijem. Jedina poteškoća na koju nalazim u kretanju je to što u blizini moje kuće nisu svi semafori sa zvučnim signalom, pa je ovo veliki problem za mene. Ponekad ne na prepreke pri ulazku u taksi sa svojim psom vodičem, jer taksisti misle da je pas veoma prljav i ne žele da uđe u njihova kola. Ona i Snupi dolaze preko pješačkog prijelaza. Hvala što je učinjeno. Stoga se nadam da će u budućnosti cijeli grad Trst u kojem živim opremiti zvučnim signalom sve semafore, kao je i Leti Smart tehnologijom. Također želim podići svijest o zakonu koji omogućava psima vodičima da uđu u sva prevozna sredstva. Član 21 pravo na pristupačne informacije. U našem modernom svijetu informacije su ključne za svakodnevno učestvovanje u društvu. Za osobe potpuno i dijelimično oštećenog vida, informacije nije su uvijek pristupačne. Direktiva o web pristupačnosti na snazi je od 22. decembra 2016. i omogućava osobama sa invaliditetom bolji pristup web sajtovima i mobilnim aplikacijama javnih usluga. Ali ni jedna evropska država nema aktivno formalno zakonodavstvo koje bi osiguralo pristupačnost informacija iz privatnog sektora. Mladić svijetle kose stoji u šumi posutoj lišćem. Zdravo, moje ime je Jako Rosin i predsjedavajući sam Saveza Slijepih Estonije. Imam 26 godina i zestom sam. Korača naprijed koristeći svoj štab. Osoba sam potpuno oštećenog vida od 13. godine života. Mogu da vidim malo svjetla i malo boja. RMK je nacionalna organizacija generalno odgovorna za brigu o našim šumama i prirodi. Stoji pored stuba sa znakom. Informacije se široko distribuiraju putem ovakvih znakova u šumi, a također i putem web stranice i mobilne aplikacije. I danas želim govoriti o mobilnoj aplikaciji. Nažalost, ova aplikacija mi nije pristupačna. Koristi svoj štap kako bi izbjegao lokve. To znači da ne mogu sam koristiti ovu aplikaciju. Ne mogu doći do informacije i znati što se prikazuje na ekranu. Jer ako aplikacija nije pristupačna, ne znam da li je pristupačna pješačka ruta, na primjer. I zbog toga moram zavisiti od drugih. Kad bi svi programeri slijedili ove predstavljene smjernice za web stranice i mobilne aplikacije pri razvoju svojih usluga i proizvoda, svi bi ih mogli koristiti i steći više slobode i nezavisnosti. Član 24. Inkluzivno obrazovanje Obrazovanje je važan prvi korak do uspješne karijere i samostalnog života ali u Europskoj uniji stopa prijevremenog napuštanja škole i obrazovanja iznosi 31,5% za osobe sa invaliditetom u poređenju sa 12,3% za one koji nemaju invaliditet. U Europskoj uniji je oko 36% osoba u dobi od 30 do 34. godine bez invaliditeta steklo stupanje tercijalnog obrazovanja u poređenju sa manje od 24% za one koji imaju invaliditet. Žena stoji ispred dijagrama ljudskog oka i ebu plakata. Zovem se Dušana, imam 37 godina i slovačke sam. Osoba sam potpuno oštećenog vida od 14. godine. Trenutno ne mogu razlikovati tamu i svjetlu. Ona sjedi za stolom sa intervjuerkom Mikelom. Duška, i šta voliš raditi? Volim učiti strane jezike, ali je to veliki problem u školi jezika. Zašto? s Koristim računar sa čitačem ekrana, ali od kad sam počela učiti jezike htjela sam imati udžbenik na brajevom pismu da vidim kako se riječi pišu. Ali ja kao odrasla osoba nisam mogla pronaći instituciju koja bi napravila knjigu pristupačnu za mene. Ona se poziva na ilustrovanu radnu knjigu. Ova situacija nije u skladu sa članom 24 UNCRPD o obrazovanju. Kaže da će države potpisnice osigurati inkluzivni obrazovni sistem na svim nivoima i za cjeloživotno učenje. Mekela postavlja pitanje. I kako ste riješili svoj problem? Osobila sam prijatelja. Pitala sam prijatelja. Oni su mi to napravili na volonterskoj osnovi, ali sam se morala sama organizovati. Jako bi pomoglo da postoji institucija u Slovačkoj koja ima zakonsku obavezu da studentima i onima koji pohađaju cjeloživotno učenje osigura pristupačne učbenike iako bi bili besplatni. Član 27. Jednako pravo na rad. Pravo na rad i zapošljavanje temeljno je pravo za vođenje kvalitetnog života prema CRPD-u. Međutim, na nivou Evropske unije, prosječna stopa nezaposlenosti osoba potpuno i dijelimično oštećenog vida u radnoj dobi je preko 75 procenata. Kako biste nastavili svoju karijeru, od vitalnog su značaja cijeloživotno obrazovanje i usavršavanje, ali samo 10 od osoba sa invaliditetom u Europskoj uniji učestvuje u cijeloživotnom obrazovanju i osposobljavanju u poređenju sa 21 odsto onih bez invaliditeta. Žena sjedi za kompjuterom. Moje ime je Jolanda Spence, imam 52 godine i živim u Nizozemskoj. Imam retinopatiju, pigmentozu i sada sam skoro potpuno oštećenog vida. U 2014. počela sam tražiti posao. Godinu kasnije u Nizozemskoj je stupio na snagu zakon o participaciji, što je značilo da su ljudi koji ne mogu zaraditi samostalno minimalnu zaradu uključeni u registar ciljne grupe. Alati za reintegraciju i subvenciju povezani su sa registrom ciljne grupe. Koristi Brajev redak, ja mogu zaraditi minimalnu zaradu i ne spadam u ciljnu grupu registra. Zato sam manje zanimljiva poslodavcima, zato što ne dobijaju subvenciju kada me zaposle. Smatram da zakon o participaciji treba proširiti na sve osobe s invaliditetom, tako da se ne takmiče jedni s drugima kod poslodavca tipka na konvencionalnoj tastaturi. I ja vjerujem da softverski paketi treba da budu pristupačni svima u skladu sa pravima konvencije Ujedinjenih nacija o pravima osoba s invaliditetom. Član 29. Pravo na uključivanje u politički i javni život. Ljudsko je pravo da osobe potpuno i dijelimično oštećenog vida efektivno i u potpunosti mogu učestvovati u političkom i javnom životu na ravnopravnoj osnovi sa drugima ali oni ne mogu glasati samostalno ni u jednoj Europskoj zemlji. Ni u jednoj Europskoj zemlji postotak ljudi sa vizualnim oštećenjima nije odražen kroz broj članova oštećenog vida u parlamentu. Muškarac srednjih godina obraća se kameri. Moje ime je Erik Bergvist i ja sam trenutno član Evropskog parlamenta. Kada sam imao dvije godine, počele su se pojavljivati upale oka, a onda nakon toga glaukom. Za mene je najteža bila logistika, ići od jednog do drugog mjesta. Rekao bih da je to najveći problem. Iz Brisela. Kako to utiče na vaš politički život? Pa neke stvari su očito teže, jer ja ne mogu da vidim govor tijela ljudi i možete li shvatiti koliko je to važno? Ja imam glasove za prepoznavanje, da li se ljudi slažu, ne slažu, zbijaju šale, bilo šta slično, pa riječi, tonovi i ljudi su sve više i više važni. Dva posmatrača gledaju sa zadnje strane dvorane europskog parlamenta. Osjećate li da možete ostvariti svoja prava? Da, osjećam da mogu. Rekao bih da je sistem glasanja nepotrebno komplikovan za svakoga, ali dobijam pomoć pri korišćenju sistema glasanja. Ostale stvari koje su komplikovane, naravno u politice, i morate znati što ljudi misle, kako reaguju. Pa jedan zaključak. Rekao bih da je invaliditet nešto što je jako zavisno od okoline i zapravo ne zavisi od invalidnosti član 30 jednako pravo na kulturni život i sport Sport je vrlo važan za opuštanje i oslobađanje napetosti, za sticanje samopouzdanja, za izgradnju društvenih kontakata. Ali grupacija osoba oštećenog vida koja se barem jednom sedmično bavi sportom je samo 50% u poređenju sa grupacijom osoba koje vide. Samo jedna od deset osoba oštećenog vida je član sportskog kluba u poređenju sa četiri od deset osoba koje vide. Mladi muškarac sa bradom u sportskom dresu stoji u zatvorenom stadionu. Ja sam Marko Nikolić, kapiten sam golba reprezentacije Crne Gore. On odlazi do lokalne sportske dvorane. Osoba sam dijelimično oštećenog vida od ruđenja. Svakodnevno se susrećem sa barijerama i preprekama u samostalnom kretanju, kako unutar objekata, tako i u okruženju. Gol bol Team se priprema za igru. Član 30 UN Kovecije o pravima osoba sa invaliditetom govori o učešću o kulturnom, sportskom životu, rekreaciji i slobodnim aktivnostima. Pobjednici se okupljaju u slavljeničkom druženju i složno skaču gore-dolje. Može se konstatovati da je rađeno u oblasti promovisanja i posticanja u učešću osoba sa invaliditetom u sportskim aktivnostima, međutim, pristup u sportskim objektima i objektima za rekreaciju nije omogućen za sve osobe oštećenog vida. Važno je naglasiti značaj omogućavanja osobama oštećenog vida da budu i učesnici i konzumenti u sportu. Kako u fizičkom, tako i u psihičkom segmentu, Bavljenje sportom je veoma važno za sve osobe oštećenog vida, muškarce i žene, a naročito djecu. Pozivam sve donosioce odluka u sportu, sportske radnike, trenere, da omoguće osobama oštećenog vida da se bave sportom i učestvuju u sportsko-rekreativnim aktivnostima, događajima, ravnopravno, kao i svi ostali građani bez oštećenja vida. Za više informacija kontaktirajte s SSCG, Savez slijepih Crne Gore na www.ssrednjacrta.cg.org člana Europskog saveza slijepih EBU. Ove video je podržan od strane programa Europske unije za prava, jednakost i državljanstvo.